Tara je osoba poput jedne od nas. U samokritici položila za crni pojas. Pati od sindroma nedovoljno dobra, tiranka svog unutarnjeg trebam i moram. Ne oprašta si pogreške, uspjehe uspješno ignorira. Perfekcionizam doktorirala, svaki detalj analizira. I uvijek može više, jače, dalje, bolje. Ipak, svi ti uspjesi rijetko je zadovolje. U pravilu zahtjeva previše od sebe. Mada svjesna je da stvara joj probleme, radoholičarski um koji ne može stat. Samog ne shvaća ga dovoljno dobro da zna da to što radi sebi, atentat je na zdravlje, na tijelo, na dušu i njeno psihičko stanje. Nema ta za predaha, nema za stanke, nema za izgovora i nema te zamke da odvrati Taru da odmori na tren. Uzme si zraka i pročita si refren. Vrijedim jer jesam, bez obzira na sve. Nikad idem i od ruke i kad posve zakažem. Vrijedim i onda kad se ne sviđam baš svima. Vrijedim jer dišem, jer živim, jer me ima. Nećemo se zavaravati. A neće biti lako. Izaći iz zone komfora barem na kratko. Kvantni će biti skok, reprogramirat svoj sklop, eksperimentirat s nečim novim, maknut mikroskop s greškica i detalja, propalih projekata, razočaranja. Povjerenstvo za savršenstvo još ne postoji, pa previsoke kriterije valja preustrojiti. Postoji vrijeme za odmor i vrijeme za rad, vrijeme za tišinu i buku ponekad. Nekad je vrijeme za slušat, nekad za govorit, nekad ćeš požurit, nekad usporit. Vrijediš jer jesi bez obzira na sve. I kad ide ti od ruke i kad posve zakažeš. Vrijediš i onda kad se ne sviđaš baš svima. Vrijediš jer dišeš, jer živiš, jer te ima.